Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u Spike, emisiju televizije Student. Ovo je emisija u kojoj razgovaramo o aktualnim temama sa mladim, zanimljivim ljudima. A danas nam je u studio stigao baš jedan takav. Sa nama je europski šampion u debati. Tim Puljić student je diplomskog studija politologije na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu. Ono što Tina izdvaja od ostalih kolega je njegovo umijeće u debati. Zajedno s partnerom s ekonomskog fakulteta Lovrom Špremom, ove godine u Ateni postoje europski prvak u kategoriji engleski kao drugi jezik, te su bili finalisti u kategoriji u kojoj se natječu svi kojima je engleski materinji jezik. No tu uspjesi ne završavaju. Na svjetskom prvenstvu održanom u Cape Townu početkom godine, Tin i Lovro ušli su u finale Open kategorije i time postali prvi tim s neengleskog govornog područja u povijesti koji je ušao u finale natjecanja. Zajedno s partnerom Lukom Petrovićem prije nekoliko dana pobijedio je na prestižnom debatnom natjecanju u Oxfordu u kategoriji timova kojima je engleski drugi jezik, te su završili u polufinalu turnira u Cambridgeu u otvorenoj kategoriji. Individualno, Tin je proglašen najboljim govornikom obiju kategorija. Evo Tin, dobro nam došao u emisiju. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Prije svega moram ti čestitati na svim dosadašnjim priznanjima, tako da eto, svaka čast. Kako je zapravo biti proglašen najboljim govornikom u obje kategorije? Pa mislim, to je odličan osjećaj stvarno. Mislim, čisto treba razjasniti što to točno znači. Na svakom natjecanju postoji ekipni ranking i postoji individualni ranking. Individualni ranking se bazira na tome da tijekom svake debate suci dodjeljuju i govornicima individualne bodove. I na temelju tih individualnih bodova se proglašavaju i najbolji govornici. Pa smo tako, moj partner Luka Petrović s prava i ja bili smo na tom turniru u Cambridgeu i ja sam bio proglašen najboljim govornikom u obje kategorije. Ali ono što je puno bitnije od toga je da smo također bili u polufinalu takozvane otvorene kategorije timski, u kojoj se natječu i timovi koji imaju engleski materinji jezik, pa su tako to bili timovi sa Harvarda, sa Oxforda i tako dalje, znači najprestižnija sveučilišta. Koliko je zapravo teško konkurirati u takvim kategorijama gdje je drugima engleski materinji jezik, a eto vama nije bio? Pa teško je utoliko što koliko god da mi dobro znamo engleski, njima je to ipak nekakav prirodniji flow. Mi moramo prevoditi stvari simultano, mi imamo pripremu za debatu na hrvatskom, onda to prevodimo na engleski, misle ne teku tako brzo, njima je to naprosto lakše, lakše se oni izraze. Ali mislim da možda mi smo se zato naučili izražavati preciznije i biti efikasniji sa riječima koje koristimo, dok je njima lako otići u digresije. Ja sad primjećujem kad debatiram na hrvatskom da puno lošije koristim vrijeme upravo zato što imam tu širinu da izražavam svoje misli kako god želim i onda te misli iskrenu, dok na engleskom znam da moram biti efikasan i ono pratiti neku liniju da to sve stignem do kraja kako spada. Kako zapravo izgleda jedno debatno natjecanje? Dobijete li teme unaprijed, saznajete li ih na licu mjesta? Koliko vremena zapravo imate za samu pripremu? Pa svako natjecanje, uključujući europska i svjetska, ima određenu količinu preliminarnih rundi, nakon čega se izlazi u eliminacijska kola. Pričemu na velikim natjecanjima se potom dijele timovi na kategorije. Kategorije su open ili otvorena kategorija gdje se natječu svi timovi, ESL, odnosno English as second language, i EFL, odnosno English as foreign language. S tim da EFL postoji samo na svjetskom prvenstvu gdje se može povući ta razlika između ESL i EFL. Na europskom postoji samo ESL, ali odvajaju se jezici upravo zbog te neke barijere. I onda naravno timovi kojima engleski nije materinji jezik se mogu natjecati u svojoj kategoriji, ali ako skupe dovoljno poena mogu odlučiti se natjecati i u višoj kategoriji. Teme se dobivaju 15 minuta prije same debate, pozicije se dodjeljuju nasumično, nema korištenja mobitela, nema nikakvih izvora osim onog što imamo u glavi, radimo nekakav slučaj, argumentaciju, što imamo imamo i s tim izlazimo u debatu. Dakle, bitno je cijelo vrijeme biti u toku sa aktualnim vijestima i temama koje se događaju. Apsolutno da, mislim, to je jedini način pripreme. Zapravo pokušati imati neku bazu znanja o svim relevantnim područjima, pratiti šta se dešava jer nešto će doći vezano s to. I timove je dobro slagati po toj nekoj kompatibilnosti. Recimo, ja nikad nisam bio za mikroekonomiju, moj partner na svjetskom i na europskom Lovro Špremon studira ekonomiju, tako da dobro, tu smo se recimo pokrivali i takve stvari. Tako da treba gledati tu kompatibilnost unutar tima. A s obzirom da eto nikad ne znaš koju temu ćeš dobiti, koja strana ćeš biti, je li teško zastupati temu koja se možda čak i kosi s tvojim uvjerenjima? Meni je to osobno lakše. Zato što mislim da u momentu kad nešto nije intuitivno, puno svjesnije radiš korake
u logici da si siguran da ćeš taj argument savršeno prenijeti nekom drugom. Jer baš zato što ti nije intuitivno, pokušavaš taj argument zaštititi, pokušavaš predvidjeti napade na njega, pokušavaš ga uokviriti da budeš što uvjerljiviji. S druge strane, kad nešto je intuitivno, skloni smo puno manje to objašnjavati, puno manje detaljno, jer podrazumijevamo da su neke stvari toliko jasne i toliko čiste da ih ne trebamo govoriti, a zapravo one fale u nekom argumentu i nekom sklopu. Postoji li neka tema koja ti baš nije toliko draga, koju ako bi dobio, možda bi imao osjećao nekakve poteškoće za debatirati? Pa, nisam nikad bio izrazito praktičnih tema, recimo ta mikroekonomija. A i nama zna biti problem kad dođu teme vezane uz, ajmo reći, tradiciju ljudskih prava, pogotovo ove suvremene pokrete za ljudska prava, intersekcionalni feminizam itd. Čisto utoliko što tu se najviše vidi ta jezična barijera. Jer to su teme gdje se debate dobivaju na tome koliko jasno možeš oslikati nečije osjećaje, kako možeš opisati kako se to presija dešava na svakodnevnoj razini itd. I tu kad dođu Britanci i Amerikanci koji imaju to bogatstvo izričaja, puno jasnije prenesu sliku nego mi koji smo, ajmo reći, puno tu praktičniji, ograničeniji, onda zvučimo kao da smo udaljeni od problema, naprosto zbog te barijere. Evo sad si se vratio iz Oxforda. Koje su bile teme o kojima ste debatirali? Znači, bilo ih je puno, jer svaka runda ima svoju. Meni osobno je bila najbolja tema iz finala koja je bila zadana da su bolja, to jest da bi trebalo preferirati društva koja značajno naglašavaju kroz obrazovanje tako dalje kolektivističke vrijednosti radije nego individualističke. To je ipak neka široka rasprava koju imamo i u politologiji, i u sociologiji, i u svim društvenim znanostima. Koja si pozicija bio, što si zastupao tada? Bili smo takozvana druga vlada, zato što u ovom formatu imamo dvije afirmacije, dvije negacije. Prva i druga vlada, prva i druga opozicija, jer to je kopija britanskog parlamenta na temelju toga. Znači, mi smo zastupali kolektivizam. Generalno smo kretali od ideje da je sreća kao takav društveni konstrukt i da ne biramo što je definicija naše sreće i da onda možemo mjeriti sustave vrijednosti jedino po tome koliko lako možemo ostvariti sreću koja nam je izvana dana i definirana. I objašnjavali smo da je to u kolektivizmu lakše jer nije bazirano na nekom osobnom uspjehu i usporedbi s drugima, nego radije na prijateljstvu, na obitelji i slične stvari koje su ipak dostupnije širem spektru ljudi. Rekao si da je trebalo zapravo proći nekoliko krugova do samog finala, pa kako izgleda zapravo taj put od početka do finala? Pa mislim, ide se iz runde u rundu. Runde se, to jest timovi rundama se slažu po bodovima u tom trenutku, to mi zovemo power pairing, dakle timovi koji bolje krenu će imati bolje i snažnije sobe. I onda nakon nekog trenutka se povuče linija, izlistaju se bodovi koliko ko ima i onda na temelju toga se ide u eliminacijske runde, s tim da naravno to je dosta stresan proces. Postoje neke runde gdje se presuda ne objavljuje, kao da bude napetije, onda mi nagađamo ko je koliko uzeo, u idućoj rundi pokušavamo pogoditi ko je s kim i zašto. Također uspjehe ste postigli i u Ateni, kako je tamo bilo? Pa da, Atena je bilo europsko prvenstvo. Moj partner Lovr Šprem i ja, mi smo bili u finalu open kategorije, znači sa svim timovima, uključujući one koji imaju engleski materinji jezik, i osvojili smo ESL kategoriju. Zato što je europsko dopušta da se debatira u obje kategorije istovremeno ako imaš dovoljno bodova. I s time smo naprosto jako zadovoljni jer do prije par godina to da timovi iz Zagreba ili općenito ESL timovi postižu takve rezultate protiv timova koji su iz Velike Britanije i tako dalje, bilo nezamislivo. Mi smo sad postavili Zagreb na kartu. Osim nas, tu su i druge institucije. Beograd je izrazito jak sada, Helsinki je izrazito jak, Tel Aviv je tradicionalno jak. Jača taj blok institucija koje nisu nužno anglosaksonske tradicije, ali se mogu natjecati sa tim timovima. Možemo možda naše gledatelje, ako nisu toliko na domaćem terenu s debatom, upoznati samo kako izgleda zapravo ta forma debate. Znači, četiri su tima u sobi, dva su za tezu, odnosno afirmacija, to jest vlada, dva su protiv, odnosno opozicija. I postoji sudac koji procjenjuje koji od tih timova je bio najbolji. Znači, ne pobjeđuje nužno afirmacija ili negacija kao strana, nego se timovi rangiraju od prvog do četvrtog prema svojoj kontribuciji, odnosno doprinosu debati. Tim koji je dao najviše razloga sucu da vjeruje u tu stranu teze je tim koji će pobijediti. Svaki tim ima dva člana, govori su 7 minuta, svaka osoba ima jedan govor, na kraju debate sudac presuđuje, daje bodove, ovisno o tim mjestima, i onda se bodovi na kraju zbrajaju i po tome se timovi rangiraju. U debati je vrijeme također ključno. Koliko je teško izreći uvjerljive misli u tako kratkom vremenu? Je, zato što uvijek postoji još nešto što se može reći i onda se treba prioritizirati šta je tu bitnije.
i što ćeš naglasiti, da li gestikulacijama, da li glasom, čisto koja je poruka koju najviše želiš prenijeti, koju ćeš posvetiti najviše vremena. I mi se u pripremi dogovaramo, ok, kao ovo mora svakako izaći. Ovo tu možda stigne, možda ne stigne, nema veze, kao to je neki dopunski argument, ali ovo svakako mora biti rečeno, to nam je središte. I tu ima taj strateški element koji je među ostalim i da se procijeni i odluči koliko vremena se na šta troši. Uh-huh. A rekao si također, dobijete na natjecanjima teme, odnosno ono što ćete zastupati 15 minuta prije same debate. Dakle, onda je to, preostaje vam samo 15 minuta za pripremu. Na koji način se to odvija? Pa, mislim da svako ima neki svoj stil. Nama je uvijek prvi korak bio, ok, ajmo vidjeti o čemu je zapravo ova rasprava, zašto je nama netko ovo zadao. Ako ne znamo dovoljno o tome pokušati zvući neke zaključke, možda imamo neku bazu na kojoj radimo, čisto to nešto mi u debati zovemo framing. Koji je kontekst ovoga, zašto je ovo uopće rasprava, koji su neki suprotstavljeni argumenti koje kleš u debati i onda iz toga izvlačimo neku svoju argumentaciju. To naravno jako ovisi o tome da li nam je legla tema, nije nam legla, s kim znamo da smo u sobi, imamo jake timove, slabe timove. To sve nekako svjesno ili podsvjesno ulazi u raspravu. A kako je zapravo sve počelo? Kada si otkrio tu strast prema debatiranju? Koji su tvoji počeci? A počeo sam u srednjoj školi. Imali smo prezentacijsku debatu jedan dan nakon škole. Meni je to bilo zanimljivije od zadaće iz matematike pa sam otišao vidjeti. I stvarno mi se svidjelo i naprosto sam ostao. I onda kad sam završio srednju, kako postoji naravno i mogućnost bavljenja debatom na studentskoj razini, to je čak i puno raširenije nego srednjoškolska debata u cijelom svijetu, sam samo odlučio nastaviti jer to je hobi kojim jednom kad se kreneš baviti jako je teško izaći iz toga jer i prijatelji, i aktivnosti, i za sve se jako vežeš, tako da sam već 9. godinu tu. A koliko je uopće jaka debatna scena u Hrvatskoj? Sve jača i jača. Na srednjoškolskoj razini naša reprezentacija postiže sve bolje rezultate, imamo sve više klubova i u srednjim i u osnovnim školama. Na studentskoj razini imamo baš izrazit napredak. Naša udruga, Zagrebački studentski debatni forum, postoji samo 3 godine. Mi već sad imamo niz rezultata na europskim i svjetskim natjecanjima. Svake godine organiziramo međunarodni turnir, Zagreb Open, koji privlači sve više i više timova. Naši debatanti po svijetu drže treninge, idu suditi turnire i cijeni ih se. Tako da Hrvatska stvarno ima nešto čime se može ponositi u odnosu na druga sveučilišta. Sam tvoj angažman u udruzi, podučavaš li ti možda ove mlađe naraštaje? Da, znači ja sa Lovrom vodim, ajmo reći, napredni tečaj na razini sveučilišta za ljude koji imaju nekog ranije iskustva s debatom i vodim početni tečaj ovdje na Fakultetu političkih znanosti na koji se mogu pridružiti doslovno svi. Ljudi su me znali pitati ili ima nekih uvjeta nešto. Nema, samo se treba javiti meni na Facebook ili bilo kome od mojih suvoditelja. To su Petar Zec, Marijan Klišanin i Viktorija Zorić. I ljudi trebaju samo reći želimo doći, mogu doći. Nama će biti jako drago da bilo ko nam se još pridruži. Imamo jako veselu družinu i perspektivnu trenutno. Tako da, eto. Kako se zapravo financirate, odnosno kako pokrivate troškove odlazaka na takva natjecanja? Pa uvijek tražimo što više moguće donatora. Neki su nam stvarno izašli u susret, evo meni Fakultet političkih znanosti, Studentski zbor sveučilišta u Zagrebu nam je izašao u susret, Grad Zagreb nam je izašao u susret. Ja to stvarno jesu jako veliki troškovi za avionske karte i za kotizacije, ali smo uvijek u potrazi za daljnjim donatorima koji bi nam potpomogli jer mi naravno kao velika većina udruga naprosto ne raspolažemo tom količinom resursa da bi mogli ljude stalno slati i pokrivati putove na druge kontinente, na natjecanje s kotizacijom koje su prilagođene ljudima s Oxforda i Cambridgea, ne Hrvatima, Srbima, Bosancima ili Slovencima. Tako da tko god je voljan, mi ćemo uvijek to drage volje primiti, a pokušat ćemo vratiti time da promoviramo i Zagreb i Hrvatsku na najbolji mogući način. Koji su sada nadolazeća natjecanja, imali nekih velikih u planu? Pa ovu zimu, znači za vrijeme nove godine, to je tradicionalno, je svjetsko prvenstvo u Bangkoku na koje idem sa kolegom Lukom Petrovićem sa Pravnog fakulteta i nadamo se da bi mogli nastaviti ovaj niz koji trenutno imamo. Pripremamo se sad za to i eto, nadamo se da će biti dovoljno da opet napravimo neke dobre rezultate. A natjecanje u Hrvatskoj, imali ih dosta? Trudimo se imati što više. Znači organiziramo taj međunarodni turnir Zagreb Open, ovo će biti, ako se ne varam, već 6. godina. Organiziramo, evo, taman ovaj vikend će biti jedno natjecanje na hrvatskom jeziku koje je koncipirano specifično tako da debatiraju iskusni debatanti sa manje iskusnim debatantima kako bi ovi ljudi koji su, ajmo reći, novi
dobili to iskustvo od nekoga ko je stvarno to prošao, ko to zna raditi itd. I trudimo se i na našim sastancima što više organizirati sastanke tako da ljudi baš debatiraju, da imaju neku priliku pokazati svoje vještine i izbrusiti ih. I nadamo se da ćemo u budućnosti imati još više ovakvih turnira koji su na našem jeziku i koji su ovdje u Hrvatskoj. Odlično. I evo, pošto si prva godina diplomskog, odnosno posljednja godina studija politologije, koji su tvoji planovi za budućnost? Pa ja bih rado ostao u znanstvenoj zajednici. Mene privlači znanstveni rad, tako da li je to ovdje na fakultetu, da li je to u nekom institutu, ali u svakom slučaju želim se nastaviti baviti političkom znanošću kao znanošću. To je nekako razlog zašto sam i upisao ovaj fakultet i što me najviše veseli. Planiraš se nastaviti debatom? Da, mislim da iz toga je samo teško izići, i nije da ću pokušavati aktivno. Tin, hvala ti puno na gostovanju i naravno puno sreće dalje u budućnosti. A mi smo ovime došli do kraja još jednih spika. Do iduće emisije, lijepi pozdrav!